Dobar vam dan, poštovani slušatelji, dobrodošli u emisiju Tole Lege, uzmi i čitaj. U velikoj dvorani Hrvatskog katoličkog sveučilišta u srijedu 13. veljače predstavljena je knjiga Alojzije Stepinac, Pillar of Human Rights, američke povjesničarke židovskog podrijetla doktorice Esther Gitman. Knjiga je izdana u suradnji Hrvatskog katoličkog sveučilišta i kršćanske sadašnjosti, a čine ju rezultati svih istraživanja doktorice Gitman o blaženom Alojziju kardinalu Stepincu i njegovoj ulozi u spašavanju Židova, Srba, Roma i drugih nepravedno progonjenih za vrijeme Drugog svjetskog rata. Knjiga doktorice Esther Gitman bavi se i montiranim procesom koji je vođen protiv kardinala Stepinca, te o njegovoj ustrajnosti u borbi protiv svih oblika totalitarizma. Tema knjige i životna priča doktorice Esther Gitman, koja je proživjela holokaust u NDH, privukle su široku publiku koja je svojim brojem višestruko nadmašila sjedeći kapacitet velike dvorane Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Upravo pred takvim mnoštvom, koje su činili mahom uglednici svijeta politike, znanosti, obrazovanja, financija i biznisa, te crkvenih, odnosno zdravstvenih i kulturnih institucija, manifestaciju predstavljanja knjige otvorio je rektor Hrvatskog katoličkog sveučilišta profesor doktor znanosti Željko Tanjić. U emisiji Tole Lege čućemo danas naglaske sa predstavljanja knjige Alojzije Stepinac, Pillar of Human Rights. Ono što odlikuje Esther Gitman jesu upornost, radinost, istinoljubivost i ljubav prema Alojziju Stepincu i hrvatskom narodu, naglasio je profesor dr. Tanjić u svojoj pozdravnoj riječi. Od dana kada je došla na Fulbrightovu stipendiju, Esther je zavoljela naš Zagreb, glavni grad i hrvatski narod. Dobro znajući koliko je patio njen židovski narod, ona se u svom istraživanju usredotočila na one koji su u mračnim vremenima Drugog svjetskog rata zasjali svojim čovjekoljubljem bez obzira na rasu, vjeru ili spol. Među njima je posebno mjesto u njenom srcu našao blaženi Alojzije Stepinac, za kojega je danas, nakon primanja odlikovanja reda kneza Branimira s ogrlicom, rekla da ga poznaje puno bolje od mnogih od nas i da s njime želi podijeliti svoje odlikovanje koje je dobila za promicanje istine o hrvatskoj povijesti 20. stoljeća te produbljivanje razumijevanja između hrvatskog i židovskog naroda. A ima li boljeg promicatelja hrvatskog naroda i njegove duše od Alojzija Stepinca? Vjerujem da bi i ona rekla da nema. Njena je ideja da se na naslovnicu knjige stavi natpis Kardinal Stepinac Place, koji se nalazi na uglu 41. ulice i 10. avenije u New Yorku. Na istoj zapadnoj strani, ulicu dalje, na uglu 40. i 6. avenije nalazi se Nikola Tesla Corner. Koliko smo mi učinili da svijetu bude poznat Alojzije Stepinac i sve ono što je on činio za naš narod i za svakog čovjeka? Na to pitanje Esther Gitman nudi svojim životom, djelovanjem i ovom knjigom odgovor. Ona nam pomaže da upravo to otkrijemo i da na tom putu ustrajemo. Okupljene je pozdravio i dr. Stjepan Brebrić, glavni urednik kršćanske sadašnjosti, koji je suizdavač ovoga vrijednog dijela. Prvi proboj koji je učinjen u istraživanjima doktorice Esther Gitman jest pokušaj da se skine onaj pepeo laži koji se nataložio na istinu o blaženiku i da se otkrije ona žeravica i da se ona razbukta. Dakle, to je u prvom redu istraživanje povijesnih činjenica o blaženom Alojziju Stepincu, njihovo otkrivanje, njihovo podastiranje javnosti kako bismo se što više i što bolje upoznali s njegovim likom i djelom. Druga stvar je ono što se provlači kroz prvu i drugu knjigu objavljenu u kršćanskoj sadašnjosti, jest snažno inzistiranje na savjesti našega blaženika, odnosno činjenica da u svim tekstovima koje možete čitati obje te knjige, stalno će vam nekako biti u pozadini misao da je blaženi Alojzije Stepinac čovjek koji je shvatio što znači savjest i da je oboružan jedino savješću stao pred svoje neprijatelje, pred one koji su ga optuživali na bilo koji način,
bilo za vrijeme ustaškoga, bilo za vrijeme komunističkog režima, i da nam danas puno govori o tome kako se trebamo odnositi prema svojoj vlastitoj savjesti. Savjest nije ništa proizvoljno, o savjesti bi se moglo dugo govoriti, i vrijeme je i danas aktualno za proučavanje toga što je savjest kao nešto što stoji nasuprot svima nama, bez obzira što je nešto najdublje, najtemeljnije u nama, i u tom smislu puno možemo učiti od našeg blaženika, upravo i čitajući knjige koje je napisala Ester Gitman. I daljnji korak u toj evoluciji, koji bih vam možda ovako osobno preporučio kao jedan pristup čitanju njezinih knjiga, je to shvaćanje univerzalnosti, odnosno univerzalnog značenja našega blaženika, pozivom na savjest, njegov doprinos aktualnom, suvremenom shvaćanju ljudskih prava. Nakon pozdravnih govora uslijedio je središnji dio manifestacije, samo predstavljanje knjige, na kojemu su sudjelovali izvanredni profesor dr. Mario Kevo, pročelnik odjela za povijest Hrvatsko-katoličkog sveučilišta i urednik knjige Alojzije Stepinac, Pillar of Human Rights, Višnja Starešina, politička analitičarka i publicistkinja, te sama autorica doktorica Ester Gitman. Bivša jugoslavenska, sadašnja hrvatska i srpska historiografija i publicistika bave se često time što je Stepinac radio, odnosno nije radio za vrijeme Drugog svjetskog rata. Ester od nekih drugih povjesničara razlikuje upravo to što tematiku ne sagledava izvan konteksta vremena i ratnih okolnosti. Nju sukladno pravilima historiografske struke u istraživanju vode izvori, odnosno izvorno arhivsko gradivo. Ona ne postavlja unaprijed zadane zaključke pa ih nadopunjava izvorima, već radi bez naklonosti, pravedno, jednostavno, nepristrano i najbitnije znanstveno, rekao je izvanredni profesor dr. Kevo predstavljajući knjigu Alojzije Stepinac, Pillar of Human Rights. Sama knjiga ima oko 360 stranica, sadrži 8 radova, uglavnom je rađena na izbornom arhivskom gradivu iz Hrvatskog državnog arhiva, iz National Archives of the United States of America, dakle iz Nacionalnog arhiva Sjedinjenih Američkih Država, Yad Vashema, židovske općine Sarajevo, Beograd itd. Naravno, sama autorica je koristila i novine, koristila je više od 120 bibliografskih jedinica, kako domaćih, tako i inozemnih autora i istraživača, koji su se više ili manje na ovaj ili onaj način bavili likom i dijelom blaženog Alojzija Stepinca. Jedna od kontroverzi koja se desetljećima vrti i naravno osobito do 90. ali i nakon 90. i u bivšoj Jugoslavenskoj i u sadašnjoj Hrvatskoj, ali i u srpskoj historiografiji, upravo ne samo historiografiji, u publicistici, u dnevno-političke svrhe, upravo lik i dijelo blaženog Alojzija Stepinca i što je on to radio ili što on to prema nekima nije radio za vrijeme Drugog svjetskog rata. Ono što radi Ester Gitman je da jednostavno piše priču. Dakle, vodaju izvori, odnosno primarno izvorno arhivsko gradivo, što naravno kad govorimo o historiografskim istraživanjima je potpuno metodološki ispravno i naravno prema pravilima je struke. Stoga je važnost ove knjige, ali i historiografskog rada kroz koji Ester Gitman godinama radi, dakle skoro 20 godina, čita, piše i naravno objavljuje i na hrvatskom, ali što je puno važnije i na engleskom jeziku. Ono što želim istaknuti posebno je, dakle, ne radi se ni o srpskom, ne radi se ni o hrvatskom povjesničaru, radi se o jednom stranom, radi se o američkom povjesničaru. Doduše, Ester Gitman je rođena u Sarajevu, preživjela je holokaust i upravo piše neutralno i po pravilima struke i ne može joj se naravno prigovoriti da favorizira ili podržava jednu ili drugu stranu. Međutim, u svom znanstvenom radu Ester nije pratila propisanu liniju koja je bila desetljećima prisutna, već je kao i svaki pravi povjesničar krenula od izvora i pustila je da ju ti isti izvori i vode. Vrlo jednostavno i sama je bila iznenađena rezultatima do kojih je došla.
Isto tako, ako ste pratili prošlih dana medijske istupe, često ćete čuti ono što je spominjala, ja ću ovdje ponoviti, naime i meni je to više puta rekla i danas i jučer i prošlih godina. Dakle, svijet vam se jednostavno divi. Naime, na stotine i stotine dokumenata, kojih naravno, ako ih ima, nema ih u tolikoj količini, svjedoče o svemu onome što se za vrijeme Drugog svjetskog rata događalo i naravno pomagalo se i naravno od strane nadbiskupa i od strane Katoličke crkve, ali i od malih ljudi, pojedinaca, poznatih osoba. Dakle, imate na stotine i stotine dokumenata zaseoci, čak i manja sela, gdje interveniraju da se pomogne Židovima, odnosno da ih se pusti iz koncentracijskih logora. I upravo na temelju tih dokumenata, Ester kaže, upravo zbog toga, toga nema nigdje, vama se cijeli svijet divi. Što se tiče samog lika i dijela blaženog Alojzija Stepinca, u samoj knjizi naime možete pročitati, iako se ona uglavnom odnosi na podatke i njegovo djelovanje za vrijeme Drugog svjetskog rata i na montirani sudski proces koji je vođen protiv nadbiskupa 1946. godine, ima naravno i podataka i o njegovoj mladosti itd. Međutim, da se ne vraćam na sam sadržaj knjige, tek bih želio dodati ono što je i kolega Brebrić spomenuo. Naime, ove godine izašlo je i drugo izdanje Esterine knjige Kad hrabrost prevlada. Dakle, ono prvo koje je za hrvatske prilike bilo naravno u iznimno velikoj nakladi od 1000 komada je rasprodano. Vjerujem da će biti i ova druga, ali isto tako i ova knjiga, bez obzira što je samo na engleskom jeziku, nije na hrvatskom, vjerujem da će vrlo brzo doživjeti svoje drugo izdanje. Višnja Starešina predstavila je samu autoricu knjige, doktoricu Ester Gitman, govoreći o njenom bogatom životnom iskustvu, poslovnim i akademskim uspjesima, te naporima u istraživanju istine o spašavanju Židova i drugih naroda na teritoriju Nezavisne države Hrvatske za vrijeme Drugog svjetskog rata. U svojem izlaganju Starešina je naglasila sljedeće. Proučavajući načine spašavanja, Ester je izračunala da je za spašavanje jednog Židova u to vrijeme bilo potrebno uključiti 20 ljudi koji su pritom riskirali svoj život. Nažalost, hrvatske institucije nisu prepoznale važnost njezina istraživanja za demontažu godinama sustavno konstruirane laži o hrvatskoj genocidnosti. Istražujući spašavanje Židova u NDH, u netaknutim prašnjavim kutijama dokumenata u podrumu Hrvatskog državnog arhiva, dogodio se susret koji će odrediti smjer njezina daljnjeg angažmana. Ester Gitman po prvi je put ondje susrela ime zagrebačkog nadbiskupa Alojzija Stepinca. Dok je razvrstavala dokumente o spašavanju Židova, primijetila je da se njegovo ime stalno ponavlja. Hrpa dokumenata u kojima se nalazilo njegovo ime ubrzano je rasla u odnosu na sve druge, pa je jednog dana upitala svog novostečenog prijatelja, povjesničara, doktora Juru Krištu, a tko je taj Stepinac? Ja bih danas rekla da to nije bio samo susret, bilo je to prepoznavanje dvoje ljudi u istim ljudskim vrijednostima, koje su u različitim vremenima bili spremni zastupati i braniti čovjeka i istinu predano, neustrašivo i bez rezerve. Ona kao Židovka i žrtva progona, a on kao Hrvat i nadbiskup Rimske crkve. Knjiga Alojzije Stepinac Pillar of human Rights, koju večeras predstavljamo, rezultat je tog prepoznavanja. Ester Gitman posljednjih je godina sav svoj entuzijazam posvetila istraživanju, djelovanja i postupanja Alojzija Stepinca.
od razdoblja kada je postao najmlađi nadbiskup Rimske crkve do njegove smrti 1960. godine, kada su ga mediji slobodnog svijeta opisivali kao simbol otpora Titovom i drugim komunističkim režimima u Europi. Ne znam nikoga tko je toliko duboko ušao u onu najdublju srž Stepinčevih propovjedi, pisama, postupaka, kao što je to ušla Ester Gitman. Iz njih izdvojila najdragocjenije kamenčiće i počela slagati mozaik pravednika. Nasuprot onima koji danas osporavaju kardinala Stepinca, pitajući ga u moderniziranoj i modificiranoj maniri komunističkog suda iz 1946. zašto nije učinio više, Ester Gitman ovom knjigom baca rukavicu izazova. Ona tvrdi, poručuje i argumentira. Alojzije Stepinac je bio kamen temeljac prava čovjeka i danas bi trebao biti putokaz svima koji zagovaraju prava čovjeka. Jedan od primjera imaginacije kojeg je već rektor Tanjić spomenuo u postizanju cilja možete vidjeti i na naslovnici ove knjige. Sliku trga kardinala Stepinca između 10. avenije i 41. ulice na Manhattanu u New Yorku. Jer Ester zna koliko je važno pokazati taj Stepinčev mali trg usred Manhattana. Zna da ne možete biti prepoznati kao stup prava čovjeka ako vas prepoznaju samo vaš kvart i vaše selo. Dade se naslutiti i koji je cilj angažmana Ester Gitman. Ako sam ga dobro iščitala, cilj je Alojzije Stepinac kao pravednik među narodima. Ester Gitman imaginacijom, entuzijazmom, uporno i planski utire put prema tome cilju. Nasuprot preprekama koje, nažalost, postaju sve veće, lažnim optužbama koje postaju sve glasnije. Spremna je i priželjkuje bitku dokumentima protiv onih koji na temelju komunističkog agitpropa i srpskih mitova danas optužuju Alojzija Stepinca. Ester priželjkuje, koliko mi je poznato, i sučeljavanje s Efraimom Zurofom i sa Gideonom Grajfom sa svojim dokumentima, koji su postali najglasniji pronositelji srpskih mitova o hrvatskoj genocidnosti. A mi? Što smo mi učinili da joj u tome pomognemo? Mi kao hrvatske institucije i mi kao pojedinci. Gdje su naša imaginacija, entuzijazam i cilj? Zapitala se u svom izlaganju Višnja Starešina. Gdje su to naša imaginacija, naš entuzijazam i naš cilj? Ja znam da bi Ester bila jako sretna da napokon prevedemo na engleski jezik ona dva paketa dokumenata o ulozi zagrebačkog nadbiskupa Alojzija Stepinca u spašavanju židova u NDH, ona dva paketa koja je spominjao i rektor, koje je Ester spominjala danas u uredu predsjednice, a prethodno na toliko mnogo mjesta, i koji već 20 godina leže neprevedeni u podrumskom arhivu Yad Vashema na hrvatskom jeziku. I sve da i želi, nitko i ne može pročitati što u njima piše. Ja znam koliko je Ester poticala, molila, zvala, uvjeravala u svom entuzijazmu da barem to učinimo. Mi kao institucije i mi kao pojedinci čak niti to nismo do sad učinili. Zato, draga Ester, umjesto zahvale za sve što si učinila i što činiš, ja bih željela da mi koji smo večeras tu, ovdje, nešto tebi obećamo. Mi kao pojedinci i mi kao institucije.
da ti obećamo da ćemo mi kao institucije, a i tu nas ima, i mi kao pojedinci, a također nas ima, pronaći toliko entuzijazma da napokon prevedemo te dvije kutije dokumenata tvoje sljedeće knjige. Ili do tvojeg sljedećeg cilja. Hvala vam lijepa i nadam se da smo mi ovaj zavjet uzeli ozbiljno. Posljednja je za govornicu stala sama autorica Ester Gitman, koja je što sažetije pokušala prenijeti rezultate svojega istraživanja okupljenima u velikoj dvorani Hrvatskog katoličkog sveučilišta. U govoru je iznijela brojne dokaze o nevinosti hrvatskog blaženika kardinala Stepinca, te o njegovim brojnim naporima u spašavanju Židova i drugih progonjenih. Doktorica Gitman govorila je o njegovoj hrabrosti kako pred nehumanim ustaškim režimom, tako i pred jugoslavenskim komunistima pred koje je izveden u montiranom sudskom procesu. Odabrala sam krenuti neistraženim područjem spašavanja Židova u NDH unutar šireg konteksta povijesti holokausta, ne samo zato što sam jedna od onih koji su preživjeli holokaust, nego zato što su me rezultati moga istraživanja uvjerili da spašavanje i preživljavanje tisuća Židova u vrlo neprijateljskom okružju i pod složenim uvjetima pokazuju nama i budućim naraštajima da su diktatori poput Hitlera, Mussolinija, Pavelića, Nedića i Tita, kao i njihove promašene filozofije, mogu pobijediti. Moj cilj nije umanjiti ulogu koju su ustaše imale u uništenju 75% hrvatskih i bosanskih Židova. Umjesto toga želimo sporiti raširenu percepciju nekih povjesničara, među njima i dvojice Izraelaca te srbijanskog režima, da je sve hrvatsko stanovništvo tada i sada krivo za zločine koje su počinili ustaše, istaknula je doktorica Ester Gitman, zaključivši svoje izlaganje značajnom porukom. Neka nadbiskup Stepinac bude proglašen svecem, što on već jest. Spasio je svoju crkvu, svoj narod i mnoge od nas. Čuli ste, poštovani slušatelji, danas u emisiji naglaske s predstavljanja knjige Alojzije Stepinac Pillar of Human Rights, koja je predstavljena u srijedu na Hrvatskom katoličkom sveučilištu. Knjiga se može nabaviti u knjižarama kršćanske sadašnjosti, a za tonski zapis zahvaljujemo kolegicama s Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Emisiju je tonski realizirao Ivo Šego, uredila i vodila Vedrana Vidović. Srdačan pozdrav!